sada i na času smrti naša. To je Isus, koji je tebe, djevice, na nebu okrunio. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dragi Božji narode, mir tebi. Isusom tvojim. Slavljen. Pozdravljam i vas, oče nadbiskupe, monsignoru, želim i lupu. U srca pozdravljam vas, drage svećenike, okupljene ovdje oko oltara.